Dobar vam dan. Pratite vijesti Osječke televizije. U protekla 24 sata u Republici Hrvatskoj 61 nov COVID-19 pozitivan bolesnik. Od ukupno 13.125 testiranih osoba, 1.343 su pozitivne na koronavirus. U današnja testiranja i broj oboljelih uključeni su i štićenici iz doma za starije u Splitu. Nažalost, danas imamo još jednog preminulog, osobu starije životne dobi iz Splita. Na respiratoru je 36 ljudi, jedan više u odnosu na jučer, a ozdravilo ih je 179. U samoizolaciji se nalazi 14.258 osoba. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović izjavio je kako su danas dobili i zadnju potvrdu iz lokalnih stožera da su pripravni za poseban način rada tržnica za vrijeme epidemije. Odluka je potpisana i tržnice će od sutra moći započeti s radom. Donesena je i odluka da se produži radno vrijeme trgovina od sutra do subote od 7 do 20 sati s obzirom na nadolazeći blagdan Uskrsa. 118 testiranja, od kojih 81 s područja Osječko-baranjske županije, koja su u protekla 24 sata obavljena u Zavodu za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije i KBC-u Osijek, pokazala su da je 5 novozaraženih osoba u našoj županiji. Jedna je osoba iz Belog Manastira i 4 iz Osijeka, među kojima je i prvi liječnik. Dobra je vijest da je svih 5 osoba i prije testiranja bilo u samoizolaciji, što ograničava daljnje širenje zaraze. 4 osobe su izliječene, a 5 je bolesnika na respiratoru. Od 366 osoba kojima je propisana samoizolacija, za 4 je utvrđeno da su prekršile izdane mjere. Načelnik stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije Goran Ivanović poseban apel uputio je građanima koji za uskrsne blagdane dolaze iz drugih zemalja, podsjetivši ih kako su po dolasku u Hrvatsku dužni ostati u samoizolaciji 2 tjedna, te se pridržavati i ostalih naputaka koje će dobiti na graničnom prijelazu. Cijela Republika Hrvatska povezana je novim sustavom za izdavanje propusnica. E-propusnice, kako kaže ministar vanjskih poslova Davor Božinović, izdane su za više od 600.000 građana, a sve što je potrebno jest pokazati policijskom službeniku važeći dokument koji će on beskontaktno očitati putem QR koda. U Osječko-baranjskoj županiji trenutno je 8 stalnih punktova gdje policija redovito kontrolira ulaze u županiju, ali imamo i 50 promjenjivih, ovisno o situacijama i preporukama. Kontrola se odvija u oba smjera, a građani kažu da je sve kako treba biti, te da u potpunosti shvaćaju potrebu za ovakvim sustavom. Glasnogovornik policijske uprave Osječko-baranjske Zoran Kon istaknuo je kako od uvođenja isključivo e-propusnica nije bilo kršenja, odnosno pokušaja ulaska u drugi grad bez važeće propusnice. U povodu nadolazećeg blagdana Uskrsa, grad Vukovar i ove godine odlučio pomoći najugroženijim građanima s uskrsnicama. Tako je odlučeno da će ove godine uskrsnice od 250 kuna dobiti korisnici naknade za troškove stanovanja, njih 240. Korisnicima pučke kuhinje osigurani paket napunjen potrepštinama koje tradicionalno pripremamo za blagdan Uskrsa, a dobit će ga 90 korisnika. Gradsko vijeće grada Vukovara donijelo je i mjeru kojom su u socijalnu samoposlugu pomogli sa sredstvima u iznosu od 20.000 kuna kako bi korisnicima osigurali osnovne životne potrepštine u ovom blagdanskom razdoblju. Nastavlja se razdoblje sunčanog i vedrog, a danju i ugodno toplog vremena. U kopnenim predjelima prije podne će puhati slab, od sredine dana slab do umjeren, većinom istočni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretat će se od 0 do 5, a najviše dnevne diljem zemlje bit će između 19 i 23 Celzijeva. U vijestima toliko. Ostanite uz naš program i TV repliku, a mi se vidimo u 18 sati u Dnevniku.